Osjećam puls ovoga grada kao i njegovo bilo. Poznajem svaki kutak, svaku ćevabđinicu, vulkanizera, slikara amatera i pantomimića. Ovi ljudi su mi ušli pod kožu, postao sam dio njih. Postoje dvije vrste ljudi, oni koji šeću prema meni i oni koji idu u istom smjeru u kojem idem ja. Ja sam inspektor Nino Batinić i neriješeni zločini moja su glavna strast. Još nisam riješio niti jedan, zato i lutam čeznutljivo ulicama grada, ne bih li... Stan Batinić, stižem u tili čas. Čim sam došao na mjesto zločina, odmah je bilo jasno da su svi prisutni ovdje došli prije mene. Što imamo ovdje? Makni ove novinare. Alo, biži. Strvinari. Ovo je već treći slučaj da netko nepoznat čini dobro. Ne možemo ući u trag, zovemo ga serijski dobročinitelj. No zašto bi netko siromaha odjenuo? Koji je motiv? Ne razumijem kako mu policajci ne mogu ući u trag. Što će u tragu, neka mu uđu u kuću. I gluhi bi odmah vidio da se radilo o siromahu. Ali jedna je stvar odskakala i upadala u oči. Bio je predobro odjeven. Tko te obrijao, ošišao, odjenuo, tko? Ne znam, stvarno ne znam. Ma lažeš, reci mi tko je to? Neki tamo čovjek, ne znam. Sad su stvari mnogo jasnije, radi se dakle o čovjeku, ali to nije glavno pitanje. Glavno pitanje je zašto postoji. Usto je naravno važno znati motiv učinjenog dobrodjela. Dakle, ja doniram kruh svaki dan što ostane poslije posla i već znam unaprijed koji ljudi meni dolaze ovdje tu po kruh, ali jednostavno prošle večeri taj jedan čovjek nije došao, očigledno da ga je neko nahranio. Mora da je tako. Netko dakle hrani i gladne. Po gradu se širi teror dobrote. Na Markovu trgu našli su napisano grešnika opomenuti. U Remetincu je pak netko napisao zatvorenike pohoditi. Na što je netko nadopisao Zdravko, jesi to ti? Tijek je u istrazi. Bilo je već i vrapcima nejasno kako se ovdje radi o 9 dijela milosrđa. Trebalo je samo namamiti počinitelja. Sredio sam s gradom da danas zatvore dotok vode na nekoliko sati, ne bi li dobročinitelj bio prisiljen pokazati se i žedna napio. Usto sam se i namjerno razbolio i legao na ulicu, ne bi li me pohodio. Ali ništa. Kamere su uhvatile snimku gdje je netko utrpao 25 izbjeglica u automobil i prebacio ih do granice. Na mjestu slučaja zatekli smo natpis putnika primiti. Milosrđe se širi nesmiljenom brzinom. Nije problem naći počinitelja, to mogu kad god hoću. Problem je motiv. Zašto on to radi? I što je još važnije, zbog čega to radi? Tko je to među svim ovim ljudima na ulici? Kadar činiti takvo nesebično dobro? Dobri ljudi, susjedi, prodavači, kontrolori, XY i konkvistadori, paleontolozi. Tko je od njih kriv? No ja vjerujem da ću otkriti počinitelja, jer čovjek kad vjeruje u sebe, sve je moguće. Poštovani gledatelji, ovog ćemo puta Dnevnik najaviti na njegovom kraju. Sada slijedi rekonstrukcija jednog dana u životu inspektora, najpoznatijeg inspektora Nina Batinića. Naime, u gradu se dogodilo nešto neviđeno, nevjerojatno. Milosrđe se počelo širiti brzinom Usaina Bolta. Pogledajmo.